on je okončan potpisivanjem pristupnog ugovora krajem 2011. godine i nakon toga tu više ne vidim nikakve vlastite zasluge, zasluge svoje vlade, ni prije toga zato što sam bio u opoziciji. Trebalo je taj postupak dovesti do kraja i sredinom 2013. godine, 1.7. smo postali članica, prije toga smo godinu i pol dana imali mogućnost raditi, sjediti u Europskom vijeću, sudjelovati u njegovom radu kao promatrač. Prošlo je 10 godina i mislim da sam jučer rekao, ne da mislim nego jesam, da je vrijeme da podvučemo crtu, ali ne definitivno debelu crtu, nego da napravimo određenu bilancu da vidimo što je to. Stvarana je država u uvjetima u kojima je nitko u Europi nije stvarao u zadnjih 30 godina, potpuno neusporediv slučaj sui generis. Bio rat, napadnuti smo, puno ljudi je poginulo, zemlja je materijalno i emocionalno i identitetski bila oštećena i ponovno na neki način ojačana i izgrađena. Takvo iskustvo nema nitko. Čekali smo dugo da bismo postali članice Europske unije. Hvala Bogu, ne toliko dugo kao sadašnje, dakle kao članice, ne kao članice, nego kao države Zapadnog Balkana koje to čekaju trenutno, koje čekaju dugo i koje se u stvari jednom nebrigom zlostavljaju. To je veliki problem zlostavljanja i neodgovornosti prema tim državama, ako se već prema svakome želi zauzeti gard odgovornosti i patronizacije, a to je stav Europske unije. Ja moram upozoriti da ovdje govorim kao netko tko je bio političar stranački, ko se zalagao za određene vrijednosti aktivno i podnosio visoku cijenu, dok su i drugi ugrožavali i rušili i kompromitirali. To su uglavnom bile vrijednosti koje se, mada to nigdje jasno nije kanonizirano i napisano, smatraju vrijednostima Europske unije. Kao što mislim da sam u određenom trenutku, da smo, bolje rečeno, shvatili da je otprilike apsorpcijski kapacitet svake zajednice, svakog društva, taman toliki da u jednom trenutku možeš malo stati.